Ali sad kad smo već kod zone ugode i kod zone komfora, htio bih jednu zabilješku napraviti, odnosno jedno pitanje možete postaviti sami sebi. Znači, postoji taj izraz izaći iz zone komfora, izaći iz zone ugode, koji podrazumijeva kao da vam je sad unutra ugodno i komforno. Je li vam doista vaš život u cijelosti ugodan i komforan? Ne pričam o tome, naravno, kakvu fotelju imate, koja vam je možda jako udobna i jako je volite. Nego sve te crne negativne misli koje se vrte po glavi, koji vas uvjeravaju, vaš manas vas uvjerava i da niste dovoljno dobri, da vi ne zaslužujete i da se to ne može. Je li vam to stvarno ugodno? Ili vam to stvara neku vrstu nelagode? Ali ako vam stvara neku vrstu nelagode, a vjerujte mi, većina ljudi ima tu vrstu nelagode, gotovo svi, to znači da niste u zoni ugode. Prema tome, nemate se zašto bojati stupiti iz nje. Pa šta ne? Prema tome, kad pronađete uvjerenje, sva ova uvjerenja koja ćemo sad proći su negativna ili limitirajuća, barem na neki način, i osim ako posebno ne naglasimo, naravno, znači kad pronađete neko limitirajuće uvjerenje koje vam se čini kao nepremostivo, nepromjenjivo, kao činjenica, kao fakat, pogledajte kako biste se osjećali i kako biste postupali da ga nemate. I kako se osjećate i kako postupate sad. I ako ste dovoljno iskreni prema sebi, sjećate se, prvi alat je brutalna iskrenost, shvatit ćete da idete na bolje, jer da ova situacija sad zona ugode i zona komfora u kojoj se trenutno nalazite, to je sve pod debelim navodnicima, niti je toliko ugodna, niti je toliko komforna.